Goran Radić, hrvatski slikar iz Osijeka koji slika ustima i nogom. Volio bih da ovaj video bude inspirativan, da ljudima da nadu i poruku da se u životu ne treba predavati, da svi imamo pravo na ostvarenje svojih snova, da živimo u svijetu u kojem je raznolikost bogatstva. Razdoblje ništa. Rođen sam 1974. godine u Bjelovaru. Kao 100% invalid, rođen bez ruku. Od ranog djetinjstva volim crtati i slikati. Često sam znao reći da mi nije važno kako slikam, nego ono što slikam. Međutim, kako starim, tako vidim da to baš i nije istina. Naravno, i dalje držim da je najvažnije ono što slikam, ali u mom slučaju jednako je važan i način na koji slikam, jer kako starim to mi je napornije, pa stoga to i više cijenim. Pogotovo jer to činim na dva načina, ustima i nogom. Kada bih davao savjet nekom mladom umjetniku, onda bih mu rekao da je u slikarstvu najvažnije strpljenje i upornost. Od 2004. godine živim u Osijeku. 2009. godine desilo mi se nešto najljepše u životu. Rodila se kćer Sara. I od tada mi je grad Osijek postao još draži. Biti roditelj je najveća čast koju sam dobio u svom životu, ali i najveća odgovornost.